ne može vratiti dan, prohujalo pljeta. Naš sjaj u travi i blještavost svijeta. Ne treba tugovati, već tražiti snage u ono što je ostalo. I s tim živjeti. Zaboravimo. Ne radi nas. Ne radi zaborava. Zaboravimo da smo se voljeli, da smo se svađali i da smo bili krivi. Požurimo s danima i danima što će doći. Požurimo sa svađanjima sa svim što me odvaja od tebe. Jednom ćeš se vratiti i ubrati cvjetove koje smo zajedno mirisali i gazili. Al tvoje ruke bit će prekratke, noge premorene da se vratiš, bit će kasno. Možda ćemo se naći jednom na malom vrhu života i neizrečene tajne. Htjet ćemo jedno drugom reći, ali proćemo jedno pokraj drugog kao stranci. Jedan skrenut pogled bit će sve što ćemo jedno drugom moći dati. Zaboravit ću oči i neću promatrati zvijezde koje me na tebe neobično podsjećaju. Ne boj se, jednom ćeš se zaljubiti, ali ljubit ćeš zato što će te nešto na toj ženi podsjećati na mene. I ne otkrivaj svoje srce ljudima, jer u njima vlada kol i egoizam. Život je borba. Nastoje pobjediti. Ali ako izgubiš, ne smiješ tugovati. Cilj života je ljubav. A ona traži žrtvu. Bio si moje veliko proljeće. Uspomena koja će dugo živjeti u budućnosti. Koje ću se uvijek sjećati. Znaću što je tuga, jer sam tebe voljela. Biće to ironično. Nestaće sjaja u travi, nestaće veličanstvenosti svijeta. Ostaće samo bijeda, slika onog što je prošlo. Put identifikacije ima prednosti, ali je neoprezno na njemu se zadržavati, a istodobno ne misliti kako se od njega distancirati. Naime, identifikacija s pojedinim osobama, posebice filmskim junacima, pomaže djetetu u stjecanju pozitivnog ponašanja u skladu s odabranim junakom. Odličan je primjer, recimo, poistovjećivanja i identificiranja sa akcijskim science fiction junacima, s Batmanom, Supermanom, Spidermanom, kroz onu početnu dječačku ili djetinju fazu. Međutim, ako se ova identifikacija produži, toga smo svjesni, vidimo i u okruženju, vidimo i na televiziji, može proizvesti određenu infantilnost, možemo slobodno kazati, usporiti oblikovanje ljudske osobnosti. Najbolji primjer su zato razne sekte zvjezdanih staza, sekte ratova zvijezda itd. Pozitivni filmski junaci, u stvari oni nisu uvijek pozitivni, ali Miro je u ovoj knjizi sve ih obilježio na neki pozitivan način. Dakle, pozitivni filmski junaci koji su u potpunosti sadržaja ovog dijela imaju veliki, veliki udjel u odgoju djece, ali i u odgoju odraslih ljudi. Ne samo kao spontan izraz i kao prilagođena obavijest, nego i kao sredstvo pomoću kojeg se razvija ogromna stvaralačka imaginacija, stvaralačka mašta. Dakle, filmski junak može zamijeniti ili može obogatiti puno odgojnih i životnih utjecaja koje pravi pedagozi i takozvani pedagozi, ovisi jesu li dobri ili loši, nastoje usaditi u ljudsko odrastanje. Filmski junak, ne samo junak djetinjstva, on je nositelj poruke koja može postati pozitivnim simbolom cijelog života i učiniti nas boljim, poštenijim i u konačnici kreativnijim osobama.
Hvala. Jer kako je god dječak Miro bio opčinjen slikovnicama, stripovima, crtanim filmovima i kasnije dječjom književnošću, logično je da je najprije tinejdžer mladić, a danas zreli čovjek Miro, zadržao istu strast prema književnosti i celovidnim uradcima koje su primjereni danas njegovim godinama. Ova knjiga je po svom obliku i sadržaju na samoj granici između književno-znanstvenog, diskurzivnog, književnog roda i epike. Riječ je dakle o leksikonu, a to je odrednica koju je dao i sam autor ili enciklopediji, jer su predstavljena opća znanja iz jedne oblasti života, to je film i filmska umjetnost. Filmske ikone, a riječ je prije svega o glumcima i glumicama, predstavljene su abecednim redom. A mogao je biti neki drugi način predstavljena, recimo mogao se Miro Novaković odlučiti za kronologiju, odnosno mogao je svoje filmske glumce podijeliti po nacionalnim po nacionalnom filmskoj industriji ili je mogao odrediti neki drugi kriterij. Također leksikon je međunarodnog značaja jer su predstavljeni glumci iz europske i američke kinematografije. Napisan je također i retrospektivno tekućim postupkom jer su uključeni i mrtvi i živi glumci. Polazeći od onoga da nitko od nas nije izolirani otok, autor je u životopisnim podacima određenog glumca predstavio sve ono za što smatra da ga je najznačajnije oblikovalo kao osobu, a samim tim kao glumca i glumicu, pa je progovorio i o njegovoj obitelji, okruženju i naobrazbi. Ono što drži posebnu vrijednošću ove knjige jest to što je autor izbjegao suhoparnost i poučavanje, nego je pišući u prvoj osobi jednine uspio koji su učivaju s ljudima kojima se divi ostati zanimljiv, duhovit i zabavan. Evo, na primjer, što kaže o jednom od najznačajnijih hollywoodskih playboya, ali i velikom glumcu Warrenu Beattyu. U predahu od momkovanja uspio sam biti producent, redatelj i glavni glumac u mnogim filmskim hitovima. Upravo to je ono što ovo knjiško štivo čini književnošću. Prvo što mi upalo u oči kad sam dobila materijale ove knjige je bila činjenica da autor nigdje nije napisao literaturu kojom se služio, pomislila sam dogodio se previd. Međutim, kad sam razgovarala s Mirom, onda mi on otprilike rekao da podatke u filmu prikuplja otkad zna za sebe. Znači, teško je nabrojati u jednoj ovakvoj literaturi sve ono što je pročitao, odgledao, zalijepio, izrezao u svojim rokovnicima, tako da tu činjenicu, dakle, da u knjizi nema literature, nadrži pogreškom, odnosno nadrži manom ove knjige. Najčešće na respektabilne količine informacija o glumcima, među kojima su sigurno i neki koji vi volite, pa ćete čitajući knjigu shvatiti koliko ste zapravo malo o njima znali. Ali to vas ne treba obeshrabriti jer čovjek uči dok je živ. Ne treba ovu knjigu držati nečim što bi trebao postati standard budućih izdanja širokobriješkog matičnog ogranka, jer je to nemoguće. Ali tvrdim da ova knjiga pripada najkvalitetnijim naslovima koji su objavljeni u 23 godine djelovanja ovog ogranka. Jamčim da će sve koji ovu knjigu pročitaju ona obogatiti ne samo znanjem iz oblasti filma, a to je primarna zadaća, nego će ih i potaknuti da ga zavole. U svakom slučaju će vas obogatiti. I da parafraziram najavu jedne meni jako drage TV emisije. Knjiga 101 filmska ikona Mirena Letelića je prikladan dar za sve ljubitelje filma i za one koji će to tek postati. Čestitam autoru i recenzentima knjige. Hvala. A ja nemam razloga glumiti zadovoljstvo, jer posjedujem apsolutno sve. Zdravo obitelj, vas, koji ste me od malena svemu učili, one koje od malena ja pokušavam što god naučiti i opremiti za život, ljude kojima želim da zauvijek sačuvaju ono dječje u sebi. Imam za urednicu 101 filmske ikone curu, čija ustrajnost u životu i radu zapanjuje i motivira profesoricu Blanku Kraljević. Recenzenta koji s mjesta predsjednika državnog udruženja filmskih djelatnika blagodušno ocjenjuje i podržava projekt svojega prijatelja, gospodina Ivu Čolaka. Sjajnu recenzenticu
samokritičnu magistricu likovne umjetnosti Marijanu Pažnirešić i svu njezinu gimnazijsku mladost gore na balkonu Andreju, Luciju, Katu, Manuelu, Martu i Antu. Pozdravimo velikim pljeskom ilustratori. Ilustratore i autore ove sjajne galerije glumačkih portreta, pogledajte ih kasnije. Ulogu grafičkog urednika odigrao je ovom prigodom predsjednik Širokobriješkog ogranka Matice Hrvatske Gojko Jelić, a ima mi moderatoricu od koje boljom ne bi mogla biti niti njezina imenjakinja Fatorini Željka Šralanja. Nakladnik u Matici Hrvatskoj, ogranak Široki Brijeg, tiskar i logotip. Mojim sjaju Trari, Ljubko je već odraslo učenici Loreni, mojim Koljenovićima iz Bećarovića ogranka glazbene škole Široki Brijeg, Boži Filipu Cigiću, zatim gospodinu Srećku Sliškoviću i njegovoj ekipi na ustupljenom prostoru, budućoj pravnici Anđeli, tu na ulazu u ulozi Ljubke hostese, curama iz dekoracija Sorel, prijateljima iz Podravke, Miškić, Busa, Vibra, te svima, svima. Velika hvala na odvojnom vremenu za 101. filmsku ikonu. Evo dok vas od ovud još uvijek imam sve u kadru. Prvo što pomislim je, netko tamo gore me voli. A budući da sam i ja samo čovjek, gledajući vas u ovolikom broju, ponovno mi dođe da se dojesen i politički angažira. Evo, dok odluka još uvijek nije pala, ja vam želim ugodno druženje uz 101. filmsku ikonu. Živite!